Ja vas sve lijepo pozdravljam, svoje ime i u ime gradskog vijeća grada Širokog Brijega. Ja ću vam nešto reći o programu obilježavanja Dana grada i o radu gradskog vijeća, bit će to vrlo kratko. Obilježavanje Dana grada, blagdan Blažene Djevice Marije, odnosno Velike Gospe, počinjemo odmah danas s ovom konferencijom. Nastavljamo 11.8. petak, svečana sjednica gradskog vijeća uz polaganje vijenaca na Trgu žrtava. I iste večer imamo program folklora isto na trgu, gdje će nastupiti domaća kulturno-umjetnička društva. I sljedeći dana, 13.-14. kolovoza, se nastavlja isto tako glazbeni dio programa obilježavanja. I vrhunac je 15. na dan, blagdan Velike Gospe, nastupa Jelena Roska. Toliko o ovom dijelu što je organizaciji grada, organizaciji župe, odnosno duhovnom obilježavanju tih dana, se brinu naše frati, kroz devetnice i svečanu misu na Veliku Gospu. Nešto o radu gradskog vijeća, ovo je novi saziv gradskog vijeća, znate da je 2016. godine su bili lokalni izbori. Na osnovu rezultata tih izbora je formiran novi saziv gradskog vijeća. Od tada smo održali 8 sjednica gradskog vijeća, razmatrano stotinjak točaka dnevnog reda, donose se mnogi zaključci, rješenja, odluke, od čega bih istaknuo. Znači, prva i jedna od najvažnijih odluka je donešena na prošloj sjednici gradskog vijeća, to je strategija razvijeka grada Širokog Brijega 2017-2026. Nakon ovo, odnosno prije toga je donesen proračun grada, to je vrlo isto bitno. Imamo odluku o pristupanju izradi detaljnog urbanističkog plana područja Franjevačkog samostana i gimnazije, gdje će se tim detaljnim planom staviti u svrhu taj prostor. Naglasnije da će ići prema obilježavanju svetišta Širokog Brijega. Jedna nova odluka koja je, nema i puno ni u Bosni i Hercegovini, je zaštitna zona Žvatić. Zaštitna zona Žvatić za izvor pitke vode na Žvatiću koje snabdjeva to područje koje isto na prošloj sjednici je donešena odluka. Bitna je odluka o grobljima koje smo donijeli i time definirali ko upravlja grobljima, na koji način i sve što se tiče grobalja kroz tom odluku je uhođeno. To bi bilo to od tih bitnih odluka. Druge odluke su odnosili za kupovinu zemljišta, urbanističko reguliranje prostora itd. Spomenuli ste u odluku o planu samostalne gimnazije, znači to da se gimnazija seli iz grada gore? Ne. Najvjerojatnije, to će tom odluku pristupa se detaljnom uređenju, planu detaljnog uređenja. Gimnazija ostaje, čak da je Stuta Franjevci uzme u sebi, neće oni imati potrebe za tolikim prostorom, odnosno za gimnazijom. Možda se nekad u budućnosti u tom prostoru bude i klasična gimnazija, ali sad zašto dostaje prostor naše gimnazije tu samo će možda nekad za koju godinu ili 2010 dati se na korištenje, povrat imovine ne može. Dakle, nema zakona o restituciji, nema povrata imovine. Znači, daće se možda na upravljanje tim objektom, taj objekt dati fratrima, gdje će oni dobiti svoju funkciju pravu. Je li to uređivanje puteva? Naravno, da će se tim planom urediti i putevi koji će regulirati promet u tom prostoru. Znači, prostor ide od gimnazije, gelba je čak do ove malinice fratarske, do zabilazice dalje. Taj prostor će se uzeti u regulaciju i plan. Znači, riješeno je ko upravlja grobima, znači grobima upravlja grad. I to samo jedan grobim, to je Mekovac. Ostale grobima upravljaju mjesne zajednice ili udruge ukopnika. I one odlučuju
o proširenju groblja, od dogradnji i svemu što se radi u sklopu groblja. Vezano za prošli saziv gradskog vijeća, govorili ste kako ste složni, kako su odluke uglavnom sve donose jednoglasno, da nije bilo nekakvih zapinjanja sa strane opozicije, što je jednu ruku dobro za neke važne odluke. Kako je situacija sad ove godine? Sve ništa promijenilo ili sve čini? Nije se, što tiče toga, nije se ništa promijenilo. Sve bitne odluke se donose koncensusom, odnosno jednoglasno. Bude tu nešto malo suzdržano, ali sve bitne odluke su velikom većinom se donose. Iako vijeću HDZ ima većinu, ne ponašamo se kao većina, već nastojimo biti konstruktivni i dati priliku i ostalim u vijeću, da kaže svoje mišljenje, da javnost to mišljenje i čuje i može reagirati javnost kroz javne rasprave po određenim odlukama i tako dalje.